U Bosanskom kulturnom centru Alizet Begović Kalesi u srijedu je održana svečana akademija povodom obilježavanja 30. godina od osnivanja općinske organizacije SDA Kalesija. Prije početka svečane akademije prisutni su položili cvijeće i proučili fatihu na centralnom šehidskom spomen obilježju. Podsjećanje radi, na prepunom gradskom stadionu u Kalesi 19. augusta 1990. godine održana je izborna skupština kada je općinska organizacija SDA Kalesi izabrala svoje rukovodstvo. U narodnim izborima u novembru 90. godine znači pobjedila apsolutno, gdje je znači konačno prvi put realno uvela svoje bošnjačke kadrove u strukture opštine i druge institucije koje dotad nisu bile zastupljene ni u jednom najmanjem dijelu. Općinska organizacija SDA Kalesija je vodeća stranka u Kalesiji, naglašava predsjednica Kurtić, te dodaje da priznaju neke greške, ali da će vrijedno raditi kako bi vratili povjerenje građana. Zadnji mandat smo izgubili načelnika, normalno priznajemo neke svoje greške, bilo je grešaka, bilo je, stranka je velika, desi se slučajevi kada greškom se izabere neki kadar koji nije, ne pokaže se ono kako treba, znači ovaj put ćemo voditi računa o svojim kadrovima, inače SDA je ove izbore ponudila dobrog kandidata, nadamo se pobjedi, obećavamo građanima da ćemo vrijedno raditi i vratiti povjerenje građana ono kako je bilo nekada, znači da Kalesiju povede u boljem svijetu i da se konačno krene ove 4 godine izgubljene i da nadokradimo znači u budućem periodu. Svečanoj akademiji prisustvovao je i Fahrudin Skopljak, predsjednik kantonalnog odbora SDA Tuzlanskog kantona. Za ovih 30 godina stranka demokratske akcije je prošla kroz vrlo turbulentna vremena. Neke stranke to ne prođu ni za stotine godina, dakle od samog uvođenja višestranačja do referenduma za nezavisnost ove države, organizacija odbrane od agresije, tako da uvijek kad je u ovoj državi bilo teško, kadrovi i stranka demokratske akcije su bili na prvim linijama i čovjek sa 30 godina je čovjek u punoj snazi, tako i stranka demokratske akcije sad sa 30 godina u punoj snazi, mi ćemo to pokazati na ovim izborima i ponovo će Kalesija biti bedem stranke demokratske akcije, mi ćemo ako Bog da pobijeti. Na svečanoj akademiji bile su prisutne i druge zvanice, kao što je ministrica za obrazovanje i nauku Tuzlanskog kantona Fahreta Brašnić, ali isto tako i veliki broj članova koji su bili prisutni 1990. godine prilikom osnivanja općinske organizacije SDA Kalesija.